Pitan ga, pa kako se osjećaš poslije takvog dana? To nije jedan dan. On je nastavio tako cijeli period priprema raditi. Praktički ne spava popodne, ne odmara popodne, već se aktivno odmara. On kaže, ja imam puno nedostataka koje moram kompenzirati sam. Trener ne može razumijeti moje probleme, a nije mi zabranio da trenira. I on jednostavno unaprijeđuje svoj status. On i danas ima već 30 i nešto godina svojom građom naliku na igrača od 23-4 godine i dalje igra u vrhunskom klubu sa minimalnim brojem ozljeda. Koji su elementi prevencije sportskih ozljeda? To su biomehaničko-funkcionalni. Biomehanički, to je znači svi oni elementi koji mijenjaju primjerice ili kompenziraju položaje stopala, gležnja, koljena, položaj kuka, zdjelice i kralježnice. Znači mijenjajući ortozama sa tepinzima. Isto tako su važni i ovi funkcionalni elementi, a to će biti kroz određeni tip vježbanja prilagođen određenim posturalnim karakteristikama. Zatim kardiorespiratorni, podižući anaerobne sposobnosti, kontrolom biokemijskih parametra putem krvne slike i suplemenata tijekom perioda i takmičenja. Znači praćenje zdravstvenog statusa i praćenje ozljeda tijekom sezone, koje mogu biti kronične, i psihološki suport i igraču tijekom priprema i sezone, jer danas igrač je izložen velikom psihičkom opterećenju. O kojim ćemo sada ozljedama govoriti? Ovdje su sada nabrojene tijekom ovog kratkog predavanja. Osvrnut ćemo se na svaku zglobnu skupinu, a reći koji su osnovni uzroci unutrašnji vanjski za nastanje i koje su preventivne mjere za očuvanje ili prevenciju od pojedinih ozljeda. Stopala najčešće tu uočavamo od onih kronični plantarni fascitis, upalno plantane fascije ili ovojnice stopala, zatim stres frakture sve češće, koje su rezultat i s jedne strane loše obuće, neprilagođenih i nepravilnih podloga, neprilagođeno opterećenja tijekom različitih vrsti treninga, zatim natisci i žuljevi posebno u pripremnom periodu ili zbog promjene obuće i upale ahilove tetive i njihovih pripoja. To su u pravilu ozljede koje susrećemo u stopalu. Uzroci takvih ozljeda su nova obuća, znači mi zahtijevamo od igrača da se kroz određeni period navikne na novu obuću. Znači da prvih nekoliko dana hoda u nove obući, započne prvi i drugi trening ili pola treninga pa mijenja i tek nakon toga započinje redoviti puni trening u novoj obući koju je već pripremio i prilagodio, jer uvijek je potrebna ta interakcija stopala sa ovom novom obućom. Isto tako i stara obuća koja se već pohabala zbog svojih uzora, izgubila je stabilnost, više nema petnu čvrstinu, isto tako više nedovoljno čvrsto se može fiksirati za stopalo, može značajno mijenjati i opterećivati pojedine strukture stopala. Zatim vrlo česta promjena obuće. Vrlo često govorimo o primjeru igrača pod sponzorskim ugovorima, koji nerijetko imaju u ugovoru da gotovo za svaku utakmicu moraju promijeniti obuću, da svaki tjedan moraju promijeniti obuću, jer oni su marketinški važni, mijenjajući obuću, oni zapravo su svjetleća reklama. Potpisujući takve ugovore, oni zarađuju, a nerijetko nisu svjesni kako teške ozljede zbog toga mogu nastati. Zatim, biomehanički nekvalitetna obuća. Danas obuća, smo rekli, povjerena je u ruke razvoj dizajnera. Dizajner određuje kako ta obuća izgleda. Više se ne pita biomehaničari, više se ne pitaju oni koji brinu o zdravlju sportaša, a još manje i sami sportaši. Vrlo rijetko velike firme zaista na terenu od igrača traže informacije o toj obući. To nije vam kao u Formuli 1 gdje vi pitate pilota, ma slušaj, ova guma ti je dala stabilnost ili nije? Ti je dala sigurnost u ovom zavoju 300 na sat ili nije? Vrlo rijetko. Vrlo često i svjedok sam toga igraču je data, on bi ukratko napisao kritike, a gotovo nerijetko bi se nasmijali šta je on sve to zapisao. Zapravo ta loša interakcija, nedovoljne informacije isto tako ne pružaju izvor izrade pravilne obuće. Zatim podloga
ne samo u tome kako je ona kvalitetna, nego česta promjena podloge. Kad dođete na velike turnire, dvorana 1 je odličan parket, dvorana 2 katastrofala, dvorana 3 plastika, dvorana 4 na betonu ste. Nerijetko smo došli da smo na betonu trenirali. Primjerice u Atlanti, početak treninga, betonska podloga i cijevi, vodovodne cijevi za šarafljenje, to vam je bio gol. I tako ste počeli pripreme za Atlantu. Zatim tvrda podloga, elastična podloga. Elastična to podrazumijeva više one podloge koje imaju brzi povrat, elastične, kao što je primjerice tartan, koji puno brže vraća silu kontra udar, što vrlo brzo dovodi do upalnih promjena svih naših nekih struktura, jer prebrzo vrati udarac i dolazi do te promjene kontrakcije mišića. Izmijene se prebrzo koncentrična, ekscentrična i jednostavno pojača, produži opterećenje naših mišića, zbog čega dolazi prvo do upalnih promjena, a kasnije možda i do težih ozljeda. Osim toga, te iste elastične podloge vrlo često su izvori primjerice stres fraktura. Zatim, preopterećenja, povećani broj treninga, izostanak regeneracije i oporavka, najčešće su od vanjskih faktora za nastanak ozljeda. Od unutrašnjih uzroka, to je izmjena fleksibilnosti mišića. Tu mislim isto s jedne strane na kratke mišiće, skraćene, smanjene fleksibilnosti. Ili one koje jednostavno bez tonusa rastežemo kako želimo. Ovi kratki mišići, skraćeni, napeti, gle kako su napeti, nalaze se u hipertonusu. Oni odašilju u naš organizam previše informacija. U svakom trenutku povratno iz mozga dolazi još veći broj informacija za regulaciju i najčešće rezultira povećanje tonusa. A sad imamo one mišiće koje jedva pipamo u tonusu na prirodne napetosti i vrlo su rastezljivi. Takvi mišići, moj mozak odašilju premali broj informacija. Znači, ovi s previše informacija, hipertonusom, imaju preveliki broj informacija, rezultiraju povećanom napetošću mišića, što isužava krvne žile, što povećava napetost u mojim zglobovima, povećava kompresiju na moje hrskavice, na moje diskove, na moje krvne žile i stvara uvijek preopterećenje za cijeli moj lokomotorni sustav. Hipertonični, jednostavno to je smanjeni broj informacija o položaju, o kretanju, o vrsti kontrakcije. I jednostavno to isto tako preopterećuje moje hrskavice jer ima najedanput izostanak stabilizacije zglobova, pa su zglobovi hipermobilni. S druge strane, nemam dovoljne čvrstine jer fali prava kontrakcija, što preopterećuje hrskavicu, ligament, kost, mišić i rezultati opet ozljeda. A reći najbolja fleksibilnost što je? To je istina individualna karakteristika koja se može modificirati, ali ona mora imati svoje biološke optimalne karakteristike od kojih odvajamo smanjenu fleksibilnost i povećanu. Kad me neko pita šta je bolje biti, hiper ili hipomobilan, odnosno bolje ili slabije fleksibilnost, ja kažem nekako mi više odgovara ona smanjena fleksibilnost, jer određenim programima vježbanja dokazano je da može se značajno poboljšati. No, kad imamo povećanu fleksibilnost i zbog manjka neuromišićne kontrole, smanjenja informacija proproceptivnih i takve mišiće zbog struktura unutar mišića vrlo teško je skratiti. Zatim, karakteristike koncentrične i ekscentrične snage. Znači, nije dovoljno imati samo koncentričnu. Vidjeli smo malo ranije, kako je kolega Milanović istaknuo, veliku ulogu bicepsa. Biceps je iznimno važan, a najveća aktivnost mu nije ova, jer ovo ne daje brzinu trčanja, je tako, nego otvara dužinu koraka, ali fleksija koljena je manje važna u odnosu kada mi trčimo, koliko brzo se mišić i kako snažno se mišić biceps sa semitendinozusom, semimembranozusom kontrahira da kontrolira pokret. Znači, ekscentrična snaga kao servomehanizam. Znači, taj odnos koncentrične-ekscentrične snage i kontrakcije služi da svakom našem zglobu daju karakteristike servomehanizma, da bi očuvali u svakom trenutku maksimalno rasterećenje zgloba uz maksimalnu stabilnost. Znači, to je pravilna ekonomika u odnosu na zglob.
uvijek kad pitamo čega, ako dva mišića rade, veća je energetska potrošnja, to je točno, ali je manje oštećenje hrskalice, veća stabilnost, manje opterećenje naših ligamenata i riziko ozljeda je smanjen. Isto tako i koordinacija utiče na pojavu ozljeda, poboljšana koordinacija, dobra koordinacija uvijek je najbolja prevencija zapravo ozljeda. I posebno imamo deformacije stopala koje sam ovdje iznio. Evo ovdje je sada jedan način mjerenja hoda gdje vidimo mjerenje pritisaka na ovom stopalu. I sada kada superponiramo vidimo najčešće ono što nas muči tijekom priprema, kod pojačanog treniranja, promjene obuće, to su različite pozicije natisaka koje mogu biti pod palcem, pod prvom metatarzalnom kosti ili na nivou vidimo sada pete metatarzalne glavice gdje vidimo žuljeve, a one su zapravo posljedica pojačanog pritiska, povećanog opterećenja uvjetova povećanim brojem treninga i to je najčešće i izostanak od takve ozljede je negdje uvijek po nekoliko dana. Nekad se to iskomplicira, inficira i može čak i igrači izgubiti pripremni period. U 2 navrata tijekom priprema odustali su igrači zbog natisaka koji su se nažalost inficirali jer natisak, žulj koji je otvorio se, perforirao zbog loše obuće koja nije provjetrena ili smo trenirali primjerice u blatu, došlo do infekcije, praktički zbog infekcije i liječenja koje traje 3 tjedna mi smo izgubili 2 puta igrača u periodu velikih priprema, odnosno za veliko takmičenje. Isto tako vidimo stopalo karakteristično za košarkaše ili visoke rukometaše, to je udubljeno stopalo izvrnuto je prema van. Tako stopalo zovemo kavus, supinirano stopalo, koje pojačano opterećuje tetive peronusa sa strane stopala, s vanjske strane gležnja, pojačano opterećuje bazu pete metatarzalne kosti, pojačano opterećuje fasciju. Ovo je igrač koji je imao 2 navrata stres frakturu baze metatarzalne kosti, doživi kompletnu rupturu desne peronalne tetive i doživi svake godine barem izostanak 2 do 3 tjedna zbog plantarnog fascitisa. Vidimo da jedno stopalo nalikovo, ga zovemo kavu stopalo, izvor je mnoštva problema. I vrlo često moram kazati, karakteristično stopalo sportaša je kavu supinirano stopalo. A izvor najvećih problema u sportaša je kavu stopalo, ne ravno stopalo. Jer najčešće kažemo, ravno stopalo je jedini deformitet. To zahtjeva pažnju jer od ravnih stopala sve te boli. Ja bih rekao, od udubljenih stopala, tvrdih stopala i izvrnutih stopala najviše je problema. I ovo stopalo zahtjeva daleko najveću pažnju. S druge strane, ravno stopalo uspješno korigiramo pravilnom obućom, vježbom, ulošcima, možemo dobiti potpuno normalno stopalo u periodu razvoja. No ako imamo kavu supinirano stopalo, korekcije ne postoji. I u tom leži problem. Ne možemo ga korigirati. Treniranje povećava snagu tih mišića koji skupljaju, preopterećuju ta stopala i ona su uvijek izvor stalnih problema. Osjetljiva su na promjenu obuće, osjetljiva su na pojačano treniranje, osjetljiva su na promjenu podloge. Znači, to su stopala o kojima uvijek morate voditi računa. Isto tako vidimo promjena obuće. Najedanput se nađe jedan novi marketinški trik. Evo stavit ćemo sada sve prazne ove komore do stopala i stavit ćemo po cijelo stopalo jer zrak najbolje amortizira. Jer mi želimo da naše stopalo rasteretimo, amortiziramo. A ne shvaćamo da je naš stopalo izvor najvećeg broja informacija o kojima zavisi naše kretanje. Posljednje neurofiziološke studije htjeli su proučiti što najviše djeluje na naš pokret. Da li informacije stopala, gdje imamo one brojne senzore u mišićima, u ligamentima, u fasciji, u svakom trenutku da šilje informacije o mom pokretu. Da li na moj pokret utiču prvenstveno vizualne informacije, da li na moj pokret i organizaciju utiču centar za ravnotežu i slušne informacije. Istraživanje je rađeno da se izoliralo jedan, drugi ili treći izvor. Izvor informacije stopala se ograničio na taj način što smo uronili noge u hladnu posudu. To ste svi probali hladne noge, a ne
čujem noge, stopala su mi otrnula i ja ne znam kako hoda. Ili primjer, kad stavite nogu preko noge, nakon pola sata vi ne čujete i teško šepate. Rezultat takvih istraživanja je ukazao da koordinacija pokreta i neuromišićna kontrola daleko je najviše uticalo od informacije koje smo dobili od stopala. To nam ukazuje na veliki značaj naših stopala, ne kao dijela tijela koji podnosi statička i dinamička opterećenja, nego kao organ i izvor informacija. Ja danas, kada gledam čovjeka, stopalo ne gledam kao dio tijela koji je u cipeli, vječito znojem i smrdi, nego gledam kao organ koji je jednako meni važan, kao sluh i kao vid. Jer ako vi stavite zrno pijeska u ruku i žuljete, možda teško ćete i procijeniti koliko je tu zrna. Ako stavite pod zub, već jako smeta. A gotovo jednako smetaju cipeli zrno pijeska. Znači da je gustoća tih senzora toliko velika da daje veliki broj informacija važnih i da su vrlo, vrlo osjetljivi senzori koje imamo u našim stopalima i odatle izlazi njihov značaj. Ako mi najedanput promijenimo izvor informacija, postavljajući mekanu površinu, postavljajući nestabilnu površinu, mijenjamo koordinaciju mišića. Znači ne koordinaciju mišića stopa, nego koordinaciju mišića potkoljenice, nadkoljenice, krajišnice, a samim time i sportsku uspješnost možda. Kada noseći takvu obuću stalno preopterećujemo pojedine dijelove stopala, one mogu rezultirati pojavom, primjerice, što često pratimo zbog plantarnog fascitisa, javlja se takozvani petni trn. Petni trn koji ga vidimo na ovoj slici. Petni trn nekada boli, nekad ne boli. Znači, kad ga vi vidite na jednoj rentgenskoj snimci ili vam kažu da neki igrač ili osoba ima petni trn, to ne znači da je bolan. On je tamo i on sigurno iritira. No, ako je organizam izolirao taj petni trn, on vama ne mora smetati godinama. Ali kad dođe do njegove iritacije, tada se javlja bolnost. Ako se javlja bolnost na rastezanje plantarne fascije, igrač će hodati uvijek na vanjskom rubu. Kao što vidimo na ovom primjeru. Ovo je sad jedan nalaz koji je dobiven snimanjem profila pritiska. Ovdje se nalazi palac, ovdje su prsti, ovaj vanjski prednji dio stopala. Vidimo igrač hoda na vanjskom rubu da ne bi došlo do istezanja plantarne fascije. Nakon toga što hoda neko vrijeme na vanjskom rubu, vanjska tetiva koja ima ulogu kada dignem petu, krenut stopalo prema unutra, kad idem u fazu odraza, pojačano opterećena, produženo opterećena. A to govorimo u milisekundama. To ne govorimo u sekundi, jer manje od sekunde traje kontakt tijekom hoda, a još kraće kada mi trčimo kamoli sprintamo. Znači, ti dijelići sekunde, produžena aktivacija perionalne tetive dovele do njene upale i kompletne rupture. Znači, uvijek ozljede gledamo povezano. A stopala i cipela, ako mijenjaju našu koordinaciju, tada su preopterećene vrlo složene strukture, vrlo osjetljive na poremećaje koordinacije, rezultiraju uvijek signalom upale, a kasnije i teže ozljede. Nakon rehabilitacije, najvažnije je uspostaviti normalnu koordinaciju aktivacije mišića. Nakon perioda rehabilitacije došlo do potpunog oporavka ove tetive, tada dolazi normalno uspostavljanje funkcije i tad je funkcija vraćanje stopala prema unutra i usmjeravanje pritiska na centralni dio prednjeg stopala, odnosno na palac. Vidimo kako međusobno su uvijek vezani ti dijelovi. Nerijetko ću vam kazati plantarni fascitis, to vam se desi u pripremnom periodu, naročito ljeti ćete vidjeti. Zadnje 2 godine uočio sam veliki porast problema s plantarnim fascitisom. I običnih ljudi, a i sportaša. U modi su japanke. Japanke, ja sam cijelu godinu naučen na jedan suport. Znači, jedan luk koji u mojoj cipeli uvijek podržava moje svodove. Znači, uvijek je naučen moj svod da se na nešto malo barem osloni, ako je i malo dobra obuća. A sada na jedan stavimo 2-3 mjeseca japanke. Stavimo lijepo potpuno ravno, mekano ili stavimo kroksice, izvrće noge, dolazi do preistezanja plantarne fascije, ona
ako je to traje jedan dan, možda i neće rezultirati plantarnofacija, ali ako to traje 2-3 mjeseca, vrlo često je to rezultat plantarnofascitisa. Počnemo pripreme, ali moj igrač već 4 tjedna hoda ovako. I treći dan on je već umoran. Znači imam bol, promjenu hoda, pojavio se umor, nedovoljna koordinacija jer sam mirovo i tato završi najčešće uganućem gležnja. Ili pak rupturom ili upalom tetive. I uvijek vam se to nekako poveže. Rekli smo da uvijek moramo gledati ukupni zdravstveni status. Postojanje akutnih i kroničnih poteškoća sa zdravljem. Ovo je jedan lijepi primjera igrača s kojim sam počeo raditi kad je bilo ovako stanje stopala. Tada je imao 16 godina, 16 i pol. Vidimo teška ravna stopala i vidimo rezultat našega liječenja. Moj prvi susret s ovim igračem završen neslavno, jer on misli da treba igrati košarku, a nije važno kako on ima stopala. Tad me jedan trener iz Barcelone zvao i kaže, gledaj, ajde ti osposobi ovog igrača da trči, on je sigurno veliki igrač, ali on ne može doći do faze napada, a mi se već vraćamo nazad. Znači napravi ti da on do meni dođe do napada, pa će on biti pravi igrač. Jer ne može igrati košarku ili čeka tu ili tamo, mora igrati i napad i obranu. Ali on ne može stići u napad s ovakvim stopalima. I tad smo mi počeli taj tretman, kad je igrač sam shvatio da mora vježba da bi uspio uspostaviti nekakvu funkcionalnost ovih stopala i rezultat je bio da iz ovako teške deformacije u odraslom dobimo ovako stopalo. Ono što je nadalje važno, na kontrolama koje su slijedile, vidimo da se potpuno morfološki oporavilo stopalo. Ovo je analiza pritisaka koja je pokazala kada stoji da ima uspostavljene svodove, pojačane pritiske na bazi 5. metatarsalne kosti, a ovaj njegov oblik funkcionalni stopala kad hoda. Vidimo, svaki put se to stopalo drugačije ponaša. Zato su važne biomehaničke analize. Jer ne gledaju fotografski oblike, nego funkcije. Kako oblik izgleda u funkciji. I vidimo značajni oporavak tih stopala. Ovo je sada jedna analiza kad se pojavio problem.